vijestima pogledajte. Započelo zaprimanje zahtjeva za dodjelu poticaja za sjetvu kukuruza. S početkom tjedna započelo je zaprimanje zahtjeva za dodjelu novčanih poticaja za sjetvu kukuruza u proljetnoj sjetvi. Iznos pojedinog poticaja iznosi 500 ili 800 kuna po domaćinstvu, ovisno o veličini oranica. Zahtjev mogu podnijeti svi zaprešičkih poljoprivrednici za oranice s područja grada i okolnih općina, a predaju se upravnom odjelu za financije i gospodarski razvitak. Mi imamo izdvojeno u našem proračunu za proljetnu sjetvu 116.000 kuna, dakle to je ona sjetva kukuruza, ovih proljetnica. Nažalost, zbog ovih vremenskih neprilika nećemo vjerojatno sijati ječam, zov i pšenicu, nego samo kukuruz. Razmišljate li o podnošenju zahtjeva, valja obratiti pažnju na sljedeće. Prvi uvjet je da ako hoćete gradske poticaje dobiti, ne smijete biti gradu dužni za gradske dadžbine. Uz to, ako već primate državne poticaje, od onih gradskih morat ćete odustati. Otprilike znamo da je ta cifra zadovoljava potrebe naših, dakle to nije za one poljoprivrednike koji dobivaju državne poticaje, dakle to su za ona mala gospodarstva i okućnice koji su za vlastite potrebe. Uz ispunjeni obrazac zahtjevu je potrebno priložiti dokaz o vlasništvu ili korištenju poljoprivrednog zemljišta, presliku osobne iskaznice i tekućeg ili žiro računa. Svoj zahtjev možete podnijeti do 6. svibnja ili ispunjenja kvote. U promet je puštena obnovljena dionica Zagorske magistrale od trgovačkog centra Westgate do Pojatna. Radovi na obnovi prometnice odvijaju se prema planu, pa je do sada obnovljeno oko 12 od ukupno 16 km. Podsjetimo, radovi obuhvaćaju potpunu izmjenu kolničke konstrukcije, uređenje križanja, autobusnih ogibališta i prometne signalizacije. Vrijednost projekta je nešto više od 50 milijuna kuna, a izvodi se u okviru projekta Betterment. Obavještavaju se poljoprivrednici s područja grada Zaprešića da zahtjeve za dodjelu novčanih poticaja za sjetvu kukuruza u proljetnoj sjetvi 2013. mogu podnijeti upravnom odjelu za financije i gospodarski razvitak u Zaprešiću, Nova ulica 10, soba broj 1. Zahtjevi će se zaprimati od 8. travnja do 6. svibnja 2013. godine. 13. travnja u maloj dvorani Pučkog otvorenog učilišta s početkom u 19 sati Zaprešićki glazbeni salon predstavlja klavirski recital Azre Medić. Izbori za članove u Europski parlament iz Republike Hrvatske održat će se 14. travnja 2013. godine. Upis u registru birača možete provjeriti u službi za opću upravu ispostava Zaprešić ili na www.uprava.hr. 14. travnja održat će se uskrsno ribarenje na Lužničkom jezeru s početkom u 11 sati. 14. travnja u Velikoj dvorani Pučkog otvorenog učilišta s početkom u 17 sati održava se predstava za Kikića gradskog kazališta Žarptica pod nazivom Vesela bajkovnica. Fotodani mladih i portal Weekend Planner organiziraju natječaj u kojem se traže najbolje fotografije iz Hrvatske. Ako se bavite fotografijom i imate manje od 25 godina, svoje fotografije možete prijaviti najkasnije do 25. svibnja na stranici www.fotodanimladih.com.hr.